Kao što smo najavili za K3 televiziju, ekskluzivno iz Slovenije javila se Milana Petrović, za koju je cijeli region čuo. Milana je 14. januara na svijet donijela četvorke. Mateja, Luku, Marka i Jovana. Podsjetit ću da se Milana porodila u Univerzitetsko-kliničkom centru u Ljubljani, a bebe su rođene na carski rez u 31. sedmici trudnoće. Ljekari su rođenje četvorki nazvali pravim čudom. Čudo je utoliko veće što je Milana začela prirodnim putem, a mogućnost rođenja četvorki, a da trudnoća nije potpomognuta, je vrlo mala. Majka petorice sinova, pošto Milana i njen suprug imaju još jednog starijeg dječaka, Konstantina, nam se, kao što sam i rekao, javila iz Slovenije. Milana, na samom početku, od srca čestitke i tebi i suprugu i cijeloj porodici. Ovako lijepa vijest je odjeknula širom cijelog regiona. Kako se osjećaš i kako su bebice? Dobar dan, hvala na pitanju. Ja sam dobro, bebice su također dobro, još uvijek smo u bolnici. Poravljamo se polako, osjećanja su još uvijek pomiješana. Vidjela sam da smo ogromnu podršku dobili. Hvala svima. Trenutno nam je prioritet da bebe budu dobro i da lijepo napreduju. Svi su uz nas i to nam daje dodatnu snagu. Trudnoću si vodila u Sloveniji, vidjeli smo u medijima i da je Ljubljanska bolnica ponosna na tebe i na svoje ljekare što ste iznijeli trudnoću i porođaj i što je sve prošlo kako treba. Šta kažu doktori, dječaci će ostati u bolnici neko vrijeme? Tako je, trudnoću sam vodila u Kliničkom centru Ljubljana u Sloveniji. Želim da zahvalim svim ljekarima koji su bili uz mene od početka pa do kraja. Trenutno su dječake, pokazali su izuzetnu stručnost i posvećenost. Dječaci su u inkubatorima, svi imaju preko 1 kg, lijepo napreduju, što nam je trenutno najvažnije. Tu će provesti sigurno na intenzivnoj njezi najmanje narednih mjesec dana, što je uobičajeno u ovakvim situacijama kod prijevremeno rođenih beba. Da, težak period je iza tebe i svih vas, sada vas očekuje sve lijepo. Naravno, svi smo svjesni da neće biti lako. Kako ćete se organizovati i na koga računaš da će ti pomoći? Naravno, računamo najviše na pomoć porodice i da će nam u početku bake pomoći oko dječaka da se uskladimo. Šta kaže i kako reaguje Konstantin, tvoj najstariji sin? Da li je svjestan koliko se vaša porodica zapravo sada promijenila? Ili, pošto bebe još nisu kod kuće, možda i nije svjestan? Konstantin je presrećan i uzbuđen. Stalno nas zapitkuje kada će bebe izaći kući da se konačno može igrati sa njima. Marko, Matej, Luka i Jovan. Jaka, moćna imena. Otkud ideja za baš ta imena? Dječaci su imena dobili po blagoslovu iz manastira Krka i zbog toga smo presrećni. Mislim da su to prava imena za njih sa jakom simbolikom. Majka četvorki, odnosno majka petorice sinova, dobila si, slobodno možemo reći, milijonsku podršku ljudi cijelog regiona. Svi su čuli za četvorke iz Banja Luke. Podršku su između ostalih uputili i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik i gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković. Da li si svjesna koliku si medijsku pažnju i podršku dobila? Mislim da još uvijek nisam zapravo svjesna koliko sam podršku dobila. Hvala svim dobrim ljudima koji mi svakodnevno iz dana u dan upućuju ogromnu podršku. Hvala im na svim lijepim riječima i na čestitkama. Također željela bih da iskoristim ovu priliku da se zahvalim predsjedniku Republike Srpske Miloradu Dodiku i gradonačelniku Banja Luke Draško Stanivukoviću koji su nam javno uputili čestitke. Lagan oporavak i tebi i bebicama želimo da što prije izađete iz bolnice. Hvala što si pored svega izdvojila svoje vrijeme za K3 televiziju. Hvala vama, veliki pozdrav za K3 televiziju i hvala svim ostalim medijima koji su prenijeli ovu sretnu vijest o našim bebama.